Fikret Hadžić, u narodu poznatiji pod nadimkom Hadžija, jedno je od najpoznatijih i najkontroverznijih imena u bosansko-hercegovačkom zatvorskom sistemu. Čovjek čija priča decenijama izaziva rasprave između onih koji ga smatraju hladnokrvnim ubicom i onih koji u njemu vide simbol izopačenosti pravosudnog sistema i nepravde koja ga je gurnula u zločin. Njegovo ime se prvi put na široko čulo kasnih 90. godina, kada je, kao vlasnik uglednog restorana u Lukavcu, došao u sukob sa lokalnim mladićima, trojicom braće i njihovim prijateljem, čiji su upadi u njegov lokal i stalna maltretiranja gostiju uništili posao koji je s mukom gradio. Fikret je tada, kako će kasnije pričati, pokušavao sve, od prijava policiji, razgovora sa njima, pa do pokušaja da mirno razriješi situaciju, ali ništa nije pomagalo. Njegovi gosti, koji su dolazili da provedu mirno veče, napuštali su lokal čim bi u njega ušetali problematični mladići, pijani, blatnjavi i nasilni. Prihodi su padali. Reputacija lokala bila je uništena, a Hadžija je osjećao da gubi tlo pod nogama. Kada je shvatio da nema snage ni volje da se nosi s tim pritiscima, odlučio je da proda restoran i povuče se u mirniji život, vjerujući da će problem time nestati. Međutim, problem nije nestao. Naprotiv, godinama kasnije prerastao je u tragediju koja će odrediti cijeli njegov život. U proljeće 2001. godine Hadžić je doživio brutalan napad, upravo od istih ljudi sa kojima je godinama bio u sukobu. Kako je kasnije pričao, dočekali su ga na ulici, pretukli ga, izboli nožem i ostavili da leži krvav na pločniku. Samo zahvaljujući slučajnoj intervenciji policije, koja se tada zatekla u blizini, izvukao je živu glavu. Napadači su, prema njegovim riječima, pobjegli bez ikakvih posljedica, a on je ostao obilježen fizički i psihički. Ono što ga je najviše boljelo, tvrdio je kasnije, nije bila sama bol niti strah od smrti, nego činjenica da niko od počinilaca nije odgovarao. Kaznene prijave su podnesene, ali na sudu nisu završile ili su nestale u ladicama ili su jednostavno odbačene. Pravda je izostala, a on je, kako će kasnije priznati, tada izgubio povjerenje u sistem. Godinu dana nakon napada, na 1. maj 2002. godine, Fikret Hadžić je odlučio da preuzme stvar u svoje ruke. Naoružan preinačenom puškom, došao je do mjesta gdje su se okupili njegovi napadači, zajedno s grupom ljudi. Isprva ih je ranio, da ne bi mogli pobjeći, a zatim ubio trojicu na licu mjesta. Četvrti, kako će reći, samo ga je Bog spasio jer je uspio pobjeći. U tom trenutku, rekao je Hadžija, osjećao je da se osvećuje za sve godine poniženja, za krvavu noć kada su ga ostavili na ulici i za svaku nepravdu koju je trpio. Njegove riječi, nemoj Hadžija, nećemo te više dirati, koje su mu, kako tvrdi, izgovorili u posljednjim trenucima, postale su legendarne, uvrstile se u narodna prepričavanja, a kasnije i u internet memove, noseći sa sobom jeziv podsjetnik na krvavi čin i njegovu hladnokrvnu odlučnost. Sudski proces koji je uslijedio bio je jedan od najpraćenijih u Bosni i Hercegovini. U prvostepenom postupku Fikret Hadžić je osuđen na 21 godinu zatvora zbog trostrukog ubistva, ali kazna mu je povećana na 23 godine nakon što je sud uvažio i pismo koje je ranije uputio Vrhovnom sudu, u kojem je prijetio da će ubiti svoje napadače ako ih država ne kazni. To pismo, u kojem je napisao da će ih ili kazniti sa po 10 maraka ili ću ih pobiti, pokazalo se kao proročansko i kao dokaz da je osvetu planirao unaprijed. Tokom procesa nije pokazivao kajanje. Naprotiv, tvrdio je da je svjesno uradio ono što je uradio, da je čekao godinu dana na svoju priliku i da je smatrao da je pravdu sproveo sam, kada je država zakazala. Njegova rečenica tužiocu, to je bila osveta, postala je još jedan od trenutaka koji su obilježili njegov slučaj. Javnost je bila podijeljena. Jedni su ga osuđivali kao hladnokrvnog ubicu koji je mogao otići drugim putem, dok su drugi u njemu vidjeli čovjeka kojeg je sistem iznevjerio i gurnuo preko ivice. U godinama koje su uslijedile nakon presude, Fikret Hadžić, Hadžija, postao je jedno od najpoznatijih zatvorskih imena u Bosni i Hercegovini. Njegova kazna od 23 godine zatvora
koju je služio najprije u Zenici, a kasnije i u drugim kazneno-popravnim zavodima, obilježila je gotovo čitav njegov odrasli život. U prvim godinama Robi je ponašao se hladno i odlučno, bez naznaka kajanja, a njegovu izjavu izrečenu pred kamerama, da se ne kaje i da bi sve ponovo uradio, mnogi su tumačili kao znak tvrdoglavosti i unutrašnje ogorčenosti čovjeka koji se pomirio s tim da će ostatak života provesti iza rešetaka. Upravo ta rečenica, zajedno s čuvenim "nemoj hadžija, nećemo te više dirati", postala je predmet internetskih memova, narodnih dosjetki i čak kafanskih priča, pa se njegovo ime uvuklo u svakodnevni govor običnih ljudi. Ipak, iza rešetaka, kako su godine prolazile, hadžija se mijenjao. Najprije je počeo raditi u zatvorskim radionicama, gdje su ga opisivali kao vrijednog i disciplinovanog zatvorenika. Zatim je počeo razgovarati s mlađim zatvorenicima, često im savjetujući da ne prave greške koje je on napravio. U tim razgovorima govorio bi im kako robija nije vrijedna ničega i kako ništa ne može vratiti izgubljene godine. Polako je shvatao da mu je život prošao u zatvoru, da su mu mladost i snaga otišle između zidova, dok je napolju sve išlo svojim tokom. Ljudi su se ženili, rađala su se djeca, gradili su se novi putevi i kuće, a on je ostao zarobljen u vremenu i prostoru. U emisiji Slučajevi X, koja je snimljena nakon više od 20 godina robije, pokazao je novo lice. Iako je zadržao odlučan ton i karakterističnu direktnost, hadžija je govorio drugačije nego nekada. "Ma kakvi, da sam znao šta je zatvor, ne bih nikad ovo uradio. Možemo mi pričati, šaliti se i ovako, ali vidiš ti šta je robija. Ode ti 23 godine, 24. Mogao sam raditi, ali gotovo je. Kasno je sada vikati i kajem se i ne kajem se." U tim riječima osjećala se doza gorkog priznanja, ali i unutrašnje borbe. Kao da je želio reći da mu savjest i dalje govori da je bio isprovociran i gurnut u očaj, ali i da je svjestan da ništa, pa ni najveća nepravda, nije vrijedno da se izgubi cijeli život. Govorio je i o budućnosti, naglašavajući da će na slobodu izaći 1. maja 2026. godine i da već ima plan. "Hoću da se bacim na posao, da zaradim i uživam kod kuće. Čim izađem, sredio sam sebi posao u Minhenu. Vozit ću autobus." Ta rečenica odjeknula je u javnosti kao dokaz da, uprkos svemu, hadžija i dalje vjeruje da može započeti novi život, daleko od prošlosti i krvavih događaja koji su ga obilježili. Međutim, put do slobode nije bio nimalo lagan. Godine zatvora bile su ispunjene i sukobima, i disciplinarnim kaznama, i danima provedenim u tišini zatvorske ćelije, gdje je jedino društvo bila savjest i uspomene. Bio je svjedok kako zatvorski sistem lomi ljude, kako mnogi izlaze gori nego što su ušli, kako neki gube razum, a neki život. I sam je, kako je priznao, u više navrata pomišljao da digne ruku na sebe, ali ga je, kako kaže, spasila misao da mora izdržati i da mu se možda jednog dana pruži prilika da vidi svijet vani. Njegove izjave u zatvoru često su prenosili drugi zatvorenici, pa su mnogi pričali da hadžija zna reći: "Da je pravda radila svoj posao, ja nikada ne bi bio ovdje." Ali kad pravda zakaže, onda ljudi uzimaju pravdu u svoje ruke, a to uvijek završi loše. Te riječi, iako dolazile od čovjeka koji je sam postao ubica, odzvanjale su kao opomena svima koji su ga slušali. Jer, koliko god da je bio kriv, njegova priča je bila i priča o društvu koje nije reagovalo na vrijeme i o pravosudnom sistemu koji nije uspio zaštititi ni njega ni njegove napadače. Kada se danas govori o Fikretu Hadžiću, ljudi i dalje ostaju podijeljeni. Za jedne je monstrum, za druge simbol osvete i očaja, ali niko ne može osporiti da je njegova priča ogledalo jednog vremena i jednog društva koje nije znalo da pronađe ravnotežu između zakona i pravde. U drugom dijelu svoje ispovijesti, Fikret Hadžić se sve više vraćao na događaje koji su obilježili njegov život prije zatvora, kao da je želio da svaki detalj ispriča i sam sebi, da bi mogao shvatiti gdje je tačno skrenuo sa puta s kojeg više nije bilo povratka. Govorio je o svom restoranu u Lukavcu, o noćima kada su gosti dolazili da se opuste, da večeraju i popiju piće, ali i o nelagodama koje je proživljavao kada bi se pojavila grupa mladića koji su ga
po njegovim riječima provocirali i remetili red. Dođu pijani, blatnjavi, sa flašom u ruci, galame, psuju, ljudi čim ih vide ustaju i izlaze. Kako da radiš posao? Kako da vodiš kafanu? Prisjećao se hadžija. Ta situacija trajala je godinama, a on se osjećao nemoćno da bilo šta promijeni. Kada je, nakon nekog vremena, odlučio da proda restoran i okrene se stočarstvu, nadao se mirnijem životu, ali neprijateljstva nisu prestala. Godine 2001. dogodio se ključni trenutak. Brutalni napad na ulici, kada su ga, kako je tvrdio, isti ti mladići pretukli i izboli nožem. Ležim na asfaltu, krvav, a oni me šutiraju nogama kao vreću. Da nije naišla policija, danas me ne bi bilo. Čula se sirena i oni su pobjegli. A ja sam mislio, evo sad će pravda, sad će sud da odradi svoje. Ali ništa se nije desilo. Niko od njih nije odgovarao. To me boljelo više nego rane, ispričao je u kameru, a u njegovim riječima osjećala se mješavina bijesa i gorčine. Taj trenutak je, kako i sam priznaje, bio prekretnica. Tada je napisao pismo Vrhovnom sudu, u kojem je tražio da počinioci budu kažnjeni, makar simbolično. Napisao sam, ili će biti kažnjeni s po 10 maraka, ili ću ih pobiti. Nisam blefirao. Ali niko to nije ozbiljno shvatio. Godinu dana poslije, uradio sam ono što sam napisao. Tog kobnog 1. maja 2002. godine, kada je vidio mladiće okupljene ispred jedne trgovine, Hadžić je donio odluku da izvrši osvetu. Bio je naoružan prepravljenom puškom, a u glavi je imao samo jedan cilj, da presudi onima koji su mu, kako je vjerovao, uništili život. Prvo sam ih hranio da ne mogu pobjeći. 4. je uspio pobjeći. Njega je samo dragi Bog spasio. Da nije, i on bi pao. Oni su vikali, nemoj hadžija, nećemo te više dirati. A ja sam im rekao, pa i nećete. I tu sam ih ubio. Ova rečenica, brutalno iskrena, postala je simbol cijelog slučaja. Ljudi su je prepričavali s nevericom, a mediji su je stavljali u naslove, kao podsjetnik na to koliko osveta može biti hladna i odlučna kada čovjek izgubi vjeru u institucije. Nakon hapšenja, suđenja i presude, Hadžić je poslan na izdržavanje kazne, najprije u Zenicu, gdje je proveo najveći dio svoje robije. Prvostepenom presudom dobio je 21 godinu zatvora, ali mu je kasnije dodano još 3 zbog prijetećeg pisma koje je ranije poslao sudu. U zatvoru je važio za osobu koja se nije bojala nikoga, a mnogi su ga poštovali jer je bio čovjek od riječi. No, iza tog imidža krije se priča o unutrašnjem lomljenju i o čovjeku koji je na kraju shvatio da mu je osveta donijela samo tamnicu i ništa više. U razgovoru za televiziju Hayat, više od 2 decenije kasnije, govorio je drugačije. Svjesno sam to napravio, planirao sam osvetu, čekao godinu dana. Ne mogu da lažem da mi je žao. Ali sada, kad vidim šta znači zatvor, shvatam da ništa nije vrijedno ovoga. Ode mladost, ode snaga, ode život. U njegovim očima više nije bilo one hladne odlučnosti iz prvih godina robije, već gorčina i tuga čovjeka koji je izgubio sve. Slobodu, mogućnost da ima porodicu, priliku da izgradi drugačiji život. Ipak, govorio je i o budućnosti, nadajući se da će, nakon izlaska na slobodu 2026. godine, uspjeti pronaći mir i smisao u poslu vozača autobusa u Minhenu. Sredio sam sebi posao, čekaju me tamo. Samo želim da radim, da zaradim i da živim kao normalan čovjek, rekao je. Mnogi su se zapitali da li je zaista moguće da čovjek s takvom prošlošću započne novi život, ali Hadžija je djelovao uvjeren da će to pokušati. Njegova priča ostaje duboko ukorijenjena u društvu kao primjer koliko nepravda, nasilje i osveta mogu uništiti i onoga ko strada i onoga ko se odluči osvetiti. 3. pasus ulazi još dublje u samu težinu zatvorskih dana Fikreta Hadžića, jer, kako sam često ponavljao pred kamerama i u rijetkim razgovorima sa novinarima, robija je gora od svakog metka. Kada je prvi put zakoračio iza zidina kazneno-popravnog zavoda Zenica, shvatio je da život kakav je poznavao prestaje da postoji i da počinje postojanje u kojem se svaki minut mjeri pravilima, zidovima,
boljikavom žicom i osjećajem da je čovjek izgubio dio samog sebe. Iako je u početku među zatvorenicima važio za to opasnog i moćnog čovjeka koji ne trpi nepravdu, vrijeme ga je lomilo na drugačije načine. 23 godine su ogroman period, dovoljan da se promijene generacije, da se svijet vani transformiše, da tehnologija i društvo odu predaleko, a on ostane zaglavljen u vremenu kada je na silu uzeo pravdu u svoje ruke. Govorio je da se najteže miriti sa tim što je mladost ostavio iza rešetaka. Dok su njegovi vršnjaci gradili porodice, odlazili na svadbe, sahrane, slavlja, on je stajao u redovima za obrok, dijelio ćeliju s ljudima koje nije birao i svako veče legao s mišlju da nema slobodu. Ljudi misle da je zatvor samo 4 zida, ali nije. Zatvor je kad ti duša otupi, kad ne osjetiš miris kiše, kad ne znaš kakav je osjećaj sjesti u auto i voziti gdje želiš, kad ti nedostaje obična kafa sa prijateljem. Sve to nestane. I onda se pitaš, šta mi je ovo trebalo? Jesam li mogao drugačije? Govorio je. Ali Hadžija je u zatvoru postao i svojevrsna legenda. Njegova rečenica, nemoj Hadžija, nećemo te više dirati i nećete, živjela je kao mračna anegdota među zatvorenicima, a on je zbog te hladnokrvnosti postao simbol čovjeka koji nije dao na sebe. Iako mu je to donosilo poštovanje, donosilo mu je i dodatnu težinu, jer je i sam shvatao da ga ljudi ne gledaju kao nekoga ko bi mogao biti drugačiji, već kao oličenje osvete i tvrdoglave pravde. Tokom godina navikao se na život u zatvoru, učio je zanate, radio u zatvorskoj radionici, provodio sate u razgovorima sa drugim zatvorenicima koji su nosili svoje priče i tragedije. Neki su ubijali iz koristoljublja, neki iz strasti, a neki iz osvete poput njega. I svaki put bi se vraćao na svoje pitanje. Da li je moglo biti drugačije? Nije se libio priznati da je osveta bila planirana, da je godinama kuhao bijes, ali je u isto vrijeme počeo uviđati da osveta nije zatvorila rane, nego ih produbila. Kada bi dolazili novinari, znao je da se nasmije, da se našali, ali bi odmah nakon toga ozbiljno govorio o tome kako su otišle godine, otišla snaga, otišao život. Najteže mu je padalo kada bi u posjete dolazili rijetki prijatelji ili kada bi čuo vijesti izvana o ljudima koje je poznavao, a koji su nastavili živjeti, dok je on ostao zarobljen u vremenu. Robija te promijeni, naučiš da čutiš, da gutaš ponos, da vrijeme mjeriš drugačije. Naučiš da se raduješ pismu, cigareti, šetnji od pola sata. Naučiš da ti je ćelija dom i da ti je sloboda samo riječ, govorio je. Iako su mu te riječi bile pune gorčine, u posljednjim godinama kazne počeo je gledati i na budućnost, na trenutak kada će, nakon 23 godine, izaći i pokušati sve ispočetka. Kazna mi ističe 1. maja 2026. Kad izađem, hoću samo posao, mir i da budem čovjek. U Minhenu me čeka posao vozača autobusa. To je plan, to je život, da radim i da živim od svog rada. Da ne gledam više unazad. Iako mnogi u to sumnjaju, nada koju on nosi možda je jedina stvar koja ga održava iza tih zidina. Jer, kako sam kaže, bez nade zatvor bi bio samo smrt na rate. 4. pasus donosi završnicu priče o Fikretu Hadžiću, čovjeku čije ime decenijama odzvanja kao simbol osvete, ali i kao podsjetnik na to koliko jedan trenutak može zauvijek promijeniti ljudski život. Kada priča o svom izlasku na slobodu, planiranom za 1. maj 2026. godine, u njegovom glasu se miješaju i tuga i nada. Tuga zbog svega što je izgubio, zbog mladosti zakopane iza rešetaka, zbog godina koje nije proveo sa porodicom, zbog trenutaka koji se nikada neće vratiti. Mada, jer pred njim ipak stoji mogućnost da zakorači u novi život, daleko od zidina i stigme koja ga prati. Njegova priča postaje ogledalo u kojem društvo vidi vlastite neuspjehe. Pravosudni sistem koji nije reagovao kada je trebalo, institucije koje su zakazale, zajednicu koja je gledala sukobe, a nije imala snage ili volje da ih zaustavi. Fikret je kazao da će, kada izađe, otići u Minhen i voziti autobus, raditi pošteno, jer je posao već obezbijeđen. Kaže da želi da živi skromno.
da pije kafu na terasi, da prošeta gradom i da ne razmišlja o prošlosti. Ali duboko u sebi svjestan je da prošlost nikada neće nestati. Ljudi pamte, sjećaju se i uvijek će ga gledati kao hadžiju, čovjeka koju je ubio trojicu, čovjeka čije su riječi postale opomena i mit. On sam priznaje da ga najviše boli što je dozvolio da mu bijes upravlja životom. Da sam znao šta znači robija, nikada to ne bih uradio. Nikada. Mogao sam raditi, mogao sam živjeti, mogao sam biti djed sada. Ali eto, izabrao sam put osvete. I to je kraj. Iako mnogi ne vjeruju u iskrenost njegovog kajanja, on tvrdi da se promijenio, da je zatvor učinio svoje i da je naučio lekciju. Njegova priča ostavlja gorak ukus jer pokazuje koliko je tanka linija između pravde i osvete, između ljudskog dostojanstva i očaja, između života i smrti. Porodice onih koje je ubio nosi svoju bol, jednako tešku i jednako neizbrisivu, a hadžija nosi svoj krst iza rešetaka, čekajući trenutak kada će ponovo udahnuti slobodu. Kada se osvrne na svoj život, kaže da je to priča o izgubljenim godinama, o nepravdi, o bijesu i o zatvoru koji lomi čovjeka iznutra. Njegova sudbina je opomena svima, da se pravda ne smije tražiti kroz krv, da osveta nikada ne donosi mir i da je svaki trenutak odluke trenutak u kojem se može izgubiti sve. Onaj mladi vlasnik restorana iz 90-ih, koji je vjerovao da može sam ispraviti nepravde, nestao je u rafalima kojima je ispalio 1. maja 2002. godine. Ono što je ostalo jeste stariji čovjek, izmučen zatvorom, koji danas sanja samo o običnom životu, poslu, miru i slobodi. Njegova priča završava porukom: nikada ne dižite ruku, nikada ne tražite pravdu sami, jer zatvor je gora kazna od svake smrti, a život je previše dragocjen da bi ga čovjek bacio na osvetu. I možda je u tim riječima konačno iskra istinskog pokajanja, poruka generacijama koje dolaze da nikada ne ponove njegov put, jer put osvete uvijek završava zidovima, žicom i godinama koje nestaju bez povratka.